Dobro jutro iz autobusa Osječkog gradskog prijevoznog poduzeća koji vozi na relaciji bolnica Jug 2. Ovaj autobus je apsolutni rekorder, barem ovdje u Osijeku, po broju pređenih kilometara. Da je ovaj autobus umjesto svojom redovitom linijom vozio recimo put oko svijeta, do sada bi ga obišao gotovo 35 puta. Je li tako, pitat ćemo direktora GPP-a. Imate sve točne informacije. No to i dalje ne znači da ovaj autobus nije siguran za vožnju, da ne bi uplašili naše Osječane. Svi autobusi Osječkog gradskog poduzeća su ispravni i u dobrom stanju. Apsolutno, znači to su vozila koja su za teška opterećenja projektirana, rade dnevno 20 sati uz dnevno održavanje i redovno održavanje po servisnim intervalima. Oni su tehnički potpuno ispravnom stanju. Evo možemo reći znači da je ovo gotovo jedna uobičajena onda kilometraža. Pa za taj broj godina, odnosno nakon perioda eksploatacije, da. U Osijeku nas očekuje i proširenje tramvajske stanice, tramvajske mreže, je li tako? Pa u ovom trenutku planovi su da bi produžetak tramvajske pruge kroz Višnjevac trebao biti pušten u pogon za dan grada ove godine. Evo ga, hvala vam puno na razgovor. Mi ćemo evo i putnice pitati, jeste li vi zadovoljni ovim osječkim autobusima? Stignete li uvijek na mjesto? Stignem i super su svi. Super, ne znaš koji bolji. Evo ga, znači nema brige za Osječane, bez obzira na broj pređenih kilometara, ali i na starost ovih vozila. No nema brige ni za gradsku upravu u Osječku. Gradonačelnik može biti zadovoljan izborom svojih zamjenika. Naime, dogradonačelnik Vladimir Ham prepoznao je prevarante u Osječkoj gradskoj upravi koji su došli i predstavljali se kao dostavljači telekomunikacijske tvrtke. Htjeli su im prodati nekakve žute stranice na jednom CD-u koji vrijedi više od 2000 kuna. On je prepoznao prevarante i odbio je potpisati taj dokument i time gradskoj upravi uštedio novce. Upravo tako, sva sreća, pa nas možete danas u ovom drugom javljanju iz Osijeka doživjeti samo slikom i tonom, a ne i mirisom. Jer vam se mi nalazimo ispred jedinog i velikog osječkog odlagališta smeća. Ovo odlagalište nalazi se samo 3000 metara od samog središta grada, a 200 metara od prvih kuća. S nama su stanari koji se bune protiv proširenja toga odlagališta, za koje kažu da će se zapravo raditi pod krinkom sanacije, je li tako? Da, nažalost to je točno. Evo imamo jednu stvarno tragičnu situaciju u gradu Osijeku. Naime, dešava se sljedeće. Prema pravilniku načinom i uvjetima odlaganja otpada me jasno je rečeno da odlagalište se ne smije biti unutar 500 metara od prvih kuća. Ovo odlagalište se proširuje unutar 500 metara od prvih kuća i kada smo mi to rekli, znači ljudima koji rade u gradu Osijeku, jasno su nam rekli pa može vam dovesti smeće i 50 metara unutar vaših dvorišta, dakle to za njih izgleda pravilnik uopće ne važi. S druge strane imamo prostorni plan Osječko-baranjske županije koji jasno govori da se ne može proširivati ovo odlagalište, nego da se odlagalište može samo sanirati. I šta se dešava? Nama ljudi kažu u gradu, pa nećemo onda to nazvati proširenjem, nego sanacijom. Dakle, radi se o 3,5 hektara nove površine koja nikad nije bila pod smećem, a sadašnje odlagalište na 7,5 hektara. Znači, sami nek se ljudi izračunaju koliko je ta površina koja se povećava na ovome odlagalište. Evo sad smo svjedoci u ovome trenutku da ovdje dolaze kamioni i kamioni samoga smeća, a vidi se lijepo karton, vidi se staklo, vidi se plastika, a mi odvajamo opet da sve ide na istu hrpu. Kako je živjeti u blizini ovog smetlišta? Evo, pogotovo ljeti u ovim vrućim danima. Pa evo, sami ste rekli, dobro pa se samo prenosi slika i ton, a ne i miris, jer ovdje je sad u ovom trenutku katastrofa. Ovdje se osjeti smeće na daleko, a prve kuće koje imaju legalno građevinsku dozvolu, to su vam na manje od 300 metara. Evo, planirate li pravnu bitku u ovom slučaju? Pa tužba je već pokrenuta protiv Ministarstva zaštite okoliša koje je izdalo rješenje. Međutim, ja bih se osvrnio na ilegalne radnje i kriminal što se dešava u ovoj firmi i u ovom gradskom poglavarstvu. 15 godina se, znači odlagalište se sastoji od nekoliko katastarskih čestica. Dvije čestice nikad nisu imale dozvolu i vlasništvo Republike Hrvatske. Što to znači? Da se ilegalno 20 godina odlaže smeće na česticu koja nije uopće vlasništvo grada Osijeka. Ja ovom prilikom
pozivam policiju, USKOK, državno odvjetništvo da istraži što se dešava u ovoj firmi Unikom, što se dešava u gradskom poglavarstvu i nadam se da će neko nakon 20 godina nešto i napraviti. Jeste li potražili odgovor možda u gradskom poglavarstvu? Pa gledajte, mi već 5 godina se s njima dopisujemo, oni nikad nemaju vremena, svaki prvi dođe plaća, znate, i tako iz mjeseca u mjesec. Zadnji prosjek kad smo radili prije 3 godine, bilo je, isto smo to sve zajedno rekli, 3 godine je prošlo, niko ništa nije napravio. Znači ovim putem polako pišemo pisma prema Europskoj uniji, Europskom parlamentu, jer jednostavno ovako dalje ne ide. Ovo je katastrofa grada Osijeka koja traje već 20 godina i koja se nastavlja. Tu nema nikakve sanacije. Oni godinama ništa nisu sanirali, nego samo navozili. Ovo je sad polako pred kraj, više nemaju gdje i sad će dalje širiti. Ta čestica na koju oni žele proširiti sastoji se od 170.000 kvadrata, to je 17 hektara. Oni sljedećih 10 do 20 godina mogu bez ikakvih problema ponovno tovariti smeće na jednostavno ovdje nema rješenja, grad, Osijek je grad, slučaj, nažalost, ponovno i evo, mi idemo dalje u pravnu bitku, ovdje se više živi, ne može normalno. Evo, po evropskim zakonskim regulativama bi se zapravo ovo odlagalište smeća trebalo sanirati do 2018. Tako najavljuju, vidjet ćemo da li će se to i dogoditi, no stanari južnog predgrađa koje zapravo muči smrad sa ovoga smetlišta, organiziraju danas prosvjed, ili tako, gospođo Zdenka? Danas u 17.00 ispred kućnog broja 22 u Raškoj ulici organiziramo prosvjed protiv odlagališta i proširenja odlagališta i molimo sve građane Osijeka, sve, ali doslovno sve, jer to se tiče cijeloga grada, a ne samo